Poslednjih 30 godina kroz ruke Samira Alihodžića prošlo je milion cipela. Kako kaže, ovaj zanat je upisao sasvim slučajno, a danas ima svoju radionicu i posao kojim je prehranio porodicu i školovao djecu. To je bilo igrom slučaja. Nije bila namjera. Otišao sam u Beograd da studiram višu školu proizvodnje papira, a završio sam kao obučar. Promijenio sam smjer zbog mogućnosti da čovjek privatno radi ovaj posao. 90-ih je u Prijedoru bilo čak 11 obućara, a danas ih je samo 5. Samir smatra da je to posljedica pojave potrošačkog društva i masovne proizvodnje jeftinog asortimana. Ipak tvrdi on, onaj ko se ozbiljno počne baviti ovim poslom, u njemu će i istrajati. Posebno ga čini srećnim to što će imati ko da ga naslijedi. Imam jednog mlađeg čovjeka kojeg sam ja obučio, već radi za mene 10 godina. Surađujemo u mojoj drugoj radnji, a pored ove radnje imam još jednu radnju koju taj momak radi igrom slučaja. Tako. Zaposlio sam ga jer sam prije jednom u mom odlasku u tvornicu, u industriju, njega sam zaposlio, tako da je on ostao, surađujemo dobro i ja vjerujem da ćemo on naslijediti. Samir je radio ovaj posao u tvornicama kako kod nas, tako i u inostranstvu. Međutim, sudbina je htjela da se vrati u Prijedor i počne da zarađuje sam. Dio materijala nabavlja ovdje, a drugi dio u Njemačkoj. Pitali smo ga koliko koštaju njegove usluge. Cijene popravke su od neko šta ništa do 20 maraka. Znači, potpice su 5 maraka, to je najveći dio posla, znači toga je nosi potpice ženski, na ženskim cipelama. One su praktično 70% posla, kreću se znači od 5 do 7 maraka, zavisno od vrste materijala i veličine potpice. Materijal najvećim dijelom kupujem u Njemačkoj. To je recimo u odnosu na cijene u Bosni koje su skup materijal. Uklapa se kroz obim posla, ja sam konstantno zaposlen i tako da ja to stižem. Iako je ovaj zanat izabrao sasvim slučajno, Samir kaže da bi ga, da ima priliku, ponovo izučavao. Pa kad se berem sve, ja mislim da bi. Jer ovdje sam, radim za sebe, znači organizujem sve posao kako znam. Znači, najviše je do mene, znači ako sam uspio, ako sam uspješan, znači radit ću, ako sam radio, ako nisam, znači nema, znači bi svakako opet bi izabrao ovaj posao. Znači, niste se pokajali? Nisam. Trud, investiranje i dobar materijal ključ je uspjeha, kaže Samir Alihodžić. Ipak statistika pokazuje da sve manje mladih želi da se bavi ovim poslom. Ono što mora da se očuva jeste neprocjenjiva vrijednost ovog zanata, a uz malo sreće i da se prenese na sljedeću generaciju.